U povodu Dana sjećanja na žrtve Domovinskog rata i Dana sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje, izaslanstva grada Rijeke i Primorsko-goranske županije položila su vijence na mostu hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata na Delti. Dan sjećanja na Vukovar, ali ne samo na Vukovar, Škabrnju, sva mjesta u Hrvatskoj koja su stradala za nevine žrtve, ali i na one koji su bili hrvatski branitelji, danas ih više nema. To je dan pijeteta, ali i dan kada smo dužni zapravo svi se preispitati da stvaramo onu Hrvatsku kako su oni željeli. 30. obljetnica svakako je prigoda da se sjetimo svih onih koji su dali život za domovinu. Naravno, prilika je to da se sjetimo svih žrtava Domovinskog rata, a isto tako i žrtvi Vukovara i Škabrnje. Naša je trajna dužnost da se sjećamo svih onih koji više nema sa nama i naravno, podsjetimo se da je samostalnost Hrvatske izborena u Domovinskom ratu. Mi smo isto, evo, kao mladi trebamo se prisjećati i svih žrtava i poginulih u Domovinskom ratu i danas smo došli odati počast svim stradalima i evo, da se nadamo se da se ovakve stvari u budućnosti neće događati i zahvaljujemo se svim onima koji su doprinijeli i dali na kraju život svoj za domovinu. Osim na mostu hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata na Delti, predstavnici grada i županije vijence su položili u aleji poginulih branitelja Domovinskog rata na centralnom gradskom groblju Drenova, te spomeniku poginulim braniteljima na Trsatskom groblju.